Treba spomenuti da gradska uprava nisu samo uredi koji se nalaze na trgu Stjepana Radića, u takozvanom starom gradskom poglavarstvu, nego gomila ostalih ureda, ali i ovi prostori, ova gradska skupština, dio je gradske uprave. Govorila sam o ocjenjivanju, dakle da je ono nezakonito. Po najnovim saznanjima vidjela sam da je u dopuni dnevnog reda došao zahtjev za izmjenom pravilnika o ocjenjivanju. Meni je iskreno drago da svojim istupom od prošlog tjedna prema oko 3000 službenika i namještenika sam uspjela natjerati gradonačelnika da zaustavi to nezakonito ocjenjivanje i da se konačno počne ocjenjivati po pravilima. Nažalost, vidjet ćemo hoće li oni dalje gurati to ocjenjivanje po Gaussovoj krivulji. Što se tiče tog ocjenjivanja, moram isto tako spomenuti da sam u kontaktu od sindikata do upravne inspekcije i zapravo zanima me jedina stvar konkretna. Dakle, ja sam to dobila, znate, ponekad dobijem odgovor, ponekad ne. Ali trebam, mene zanima ovako javno, čisto da kažem, zašto se oko pravilnika još uvijek nije javno oglasio sindikat za grad Zagreb, dakle gospodin Vlado Horvat. On tamo sjedi, dobio je produženje mandata na 6 mjeseci. Što se tamo događa? Vlado Horvat kao povjerenik sindikata za grad Zagreb, za sve službenike i namještenike, on još uvijek nije stao u obranu ljudi koji bi trebao braniti, za što je on realno zadužen, nije zaštitio njihove interese, koliko god je to bilo u njegovoj moći, i već čujem i da pušta na snagu pravilnik o unutarnjem redu pojedinih ureda koji nisu usklađeni s kolektivnim ugovorom i zakonom o radu. Dakle, tom istom Vladi Horvatu, ponavljam, gradonačelnik je potpisao produljenje rada nakon 65. godine, pa je sasvim jasno zašto on radi ovo što radi. Jer je očito izabrano od samog gradonačelnika da to radi. Pravilnik je nezakonit. Ocjena zakonitosti pravilnika nalazi se u dvije instance na Visokom upravnom sudu u Zagrebu. Meni je nejasno kako njegov pročelnik stručne službe, pravnik po struci, gospodin Matijašec, njemu to nije mogao javiti. Mislim, grad Zagreb zna takve stvari jer dobijete odmah upit od Upravnog suda. Je li to mazanje oči javnosti? Ne znam. Ali mislim da je potpuno nekorektno. Ali ajmo staviti sad na stranu to je li nešto korektno ili nekorektno. Nezakonito je. Oni sada to guraju i onda zapravo što žele napraviti? Žele sada sa tim izglasanim pravilnikom ocijeniti ljude. Moram napomenuti zašto uopće, možda neki ne znaju zašto je to nezakonito. Zato što pravilnik o ocjenjivanju po zakonu, po tekućem zakonu, donosi skupština, predstavničko tijelo, a ne gradska uprava, odnosno gradonačelnik. On je sam donio pravilnik, ocijenio ljude, ne znam, sjećate li se, ali neki su već dobili financijsku odštetu upravo zbog nezakonitog ocjenjivanja. I tu je sada zapravo ta tema kolika je financijska šteta između ostaloga nama ostaje u gradu Zagrebu nakon ove gradske vlasti.